on je došao, da, on je došao bez odštete Rijeci. Nismo platili odštetu od Rijeci, to znam samo. To znam samo. Ja znam da je došao bez odštete Rijeci. Je li tada bilo govore na vodom financijalnom obeštećenju? Unapred. U tom ugovoru koji ste zaključili sad? Ne sjećam se. Ne sjećam se. Dinamo potpisivali sporazumne raskide ugovora u kojima ste preuzimali određene obveze? Moguće da sam ja potpisivao određene ugovore koji su bili raskidi ugovora, a odnosili su se na što, na smanjenje obaveze, što? Raskidi ugovora. Ja sam na njima bio skoro uvijek prisutan. Da se sjećate koje vodio te sjednice? Pa mislim predsjednik Barišić. A sjednice je vodio predsjednik Barišić? Pa je, vjerojatno je, ne znam koji radi to zapisnik, vjerojatno je. Ne da se to bilo kao vlažno. Ali ako može sam poći koji ima dalje? U te zapisnike, sjednica je odvora, 5, 5, 1, 6. Nisam ga nikad dobio. Dobio ga je Čira, sva sreća da neko od naših dobio. Ja sam trebao dobiti stan na Pantovčaku, nisam ga dobio, tako da nisam ostao sam bez toga. Sva sreća, Bog mi je posle ponudio transfer u Panathinaikos, gdje sam zaradio dobre novce i iz tih novaca praktički živim. To je moja priča. Mamić imao kakvu menadžersku agenciju za zastupanje igrača. Mislim da je to vrijeme.
da li i dalje obavljao poslove zastupanja igrača? To ne znam, to ne znam, nisam... Ja ne znam, da li znam, da li znam. Da li imate kakve saznanje da bi bio otvoren račun Dinama u Klagenfurtu? Ne. Ja ne znam. Još u Dinamu, da li imate saznanje da bi se igračima isplaćivalo bilo što na ruke, novčana sredstva? Ne, ne. Ja ne znam.